Posebnu smo pažnju posvetili dinamiziranju tržišta kapitala. To nam je možda jedna od uspavanih ljepotica u kontekstu hrvatskog gospodarstva već godinama. Vlada se odlučila sa potezima poput izdavanja narodnih obveznica, trezorskih zapisa, evo sad je u tijeku nova obveznica, otvorena je građanima i naravno institucionalnim investitorima, malo prodrmati to tržište, vidjeti kakve su kamate u komercijalnim bankama, dovesti građane u poziciju da poklanjaju povjerenje smjeru državne ekonomske i fiskalne politike ulažući u državne vrijednosnice. To je nova kvaliteta. Do sada su što građani, što institucionalni investitori uložili 4 milijarde eura u ove vrijednosnice. Nastavit ćemo to činiti i dalje. Smatramo da je to pravi, dobar put i da svi oni koji su odlučili za to su već, za one koje su dospjele, dobili i vrlo dobre kamate, odnosno ono što bi bilo s njihovim novcima, da su ih ostavili na štednji u komercijalnim bankama. Mi ćemo nastojati u ovako kompliciranom međunarodnom kontekstu koji je pred nama, u Europskoj uniji mi smo usvojili u petak, odnosno u četvrtak u noći, novi strateški program za 5 godina koji ima one klasične prioritete, slobodna i demokratska Europa, snažna i sigurna Europa, prosperitetna i konkurentna, ali de facto svi prioriteti koji su unutra se reflektiraju i ovaj naš vladin program, prepoznaju baš sve te globalne trendove i imaju na umu ono što je napisao u svom reportu bivši talijanski premijer Leta. Čekamo izvješće drugoga talijanskog premijera Dragija. Oba ta izvješća su doprinos konkurentnosti europskog gospodarstva, gdje Leta čak želi uvesti petu slobodu, slobodu znanosti, slobodu istraživanja. Smatra da stare 4 slobode su dobre, ali da nas vrijeme i ova globalna konkurencija ulaganja u istraživanja, ulaganja u obrazovanje, ulaganja u znanost mora prisiliti da zajednički ulažemo više kao Europska unija, dakle svih 27 članica, upravo u taj segment. Mi ćemo jednako tako, evo ovdje je bila gospođa Červinska s nama, ne znam je li ona tu slučajno, danas nije, ali mi ćemo razgovarati sa Europskom investicijskom bankom da i oni pokušaju malo usmjeriti svoje financiranje, a to je moćna financijska institucija, upravo onako kako državama članicama danas treba, čak uključujući i određene projekte koji su vezani za obranu, recimo da su za dvostruko korištenje kako bi olakšali poziciju fiskalnu mnogih država članica. Naravno, tri ova velika prioriteta, demografska revitalizacija, dekarbonizacija i digitalna transformacija su ne samo uvrštene u strateški program EU ili pak u program vlade, mi smo ovaj put tome dali i odgovarajući institucionalni značaj, dakle imamo i Ministarstvo za demografiju i Ministarstvo za zelenu tranziciju, i pravosuđu smo i upravi dodali digitalnu transformaciju jer smatramo da je ta digitalizacija države, državne uprave, administracije, društva i gospodarstva tijesno povezana i da taj proces ovako ćemo učiniti i vidljivim i bolje vođenim i upravljanim od strane vlade. Želimo naravno da vaši rezultati kao izvoznika koji su sjajni i koji snaže Hrvatsku u svijetu, ne samo ovaj naš trio sport, kultura, turizam koji je važan, nego je snažan u gospodarskom smislu. Moramo i dalje podupirati, nastojati, pronalaziti adekvatne mehanizme koji će vam ovako osnaženi položaj Hrvatske, jer su ove kvačice koje sam ja nabrojao do prije 11 godina nije ih bilo. Vaša je pozicija bila teža. Morali ste se predstavljati da niste možda iz tako dobre reputacijskog backgrounda kao što ste danas. Sve ovo što smo na razini vlade i tih međunarodnih, možemo reći, postignuća učinili, u konačnici ima za cilj da pomogne hrvatskom gospodarstvu. Želimo da pridonesete našem međunarodnom pozicioniranju, našem gospodarskom rastu, većoj zaposlenosti, kvaliteti dakle života i građana,
i naravno time radeći za svoje kompanije i za sebe pridonosite Hrvatskoj koja je danas puno snažnija nego što je bila i puno sposobnija nositi se sa mnogim krizama i izazovima i direktno utjecati svojim položajem na brojne međunarodne procese. Mi smo itekako njih svjesni i razumijemo ih, bilo da su političkog karaktera, bilo da su ekonomskog, energetskog karaktera. Ovakve investicije kakve sada imamo u energetski sektor nismo imali nikada. Podsjetit ću samo da su trenutno investicije primjerice u hrvatske plinovode toliko snažne i velike da će nam omogućiti punu funkcionalnost povećanih kapaciteta LNG terminala na Krku na način da će ti plinovodi sutra moći služiti i za transport vodika kao energenta budućnosti. Dakle, ono što radimo danas, stalno projiciramo u vrijeme koje će biti ispred nas, gradeći dobre odnose s onima koji su nam u najbližem susjedstvu, ali razvijajući posebno tjesne odnose sa glavnim vanjsko-trgovinskim partnerima. Oni su ovdje itekako vidljivi, dakle i Njemačka, i Italija, i Slovenija, i Austrija, i Bosna i Hercegovina, i Mađarska, to je u ovom ekonomskom smislu prevedena ova krilatica koju smo često koristili u poljoprivredi od polja do stola, ja bih rekao tu od susjeda s kojima najviše po logici stvari imamo i s kojima najviše surađujemo i razmjenjujemo, možemo u ovakvim globalnim okolnostima nastaviti imati i najviše koristi. Želim vam puno uspjeha, još jednu odličnu konvenciju i zahvaljujem na vašem doprinosu hrvatskom gospodarstvu i društvu uopće. Hvala lijepo.